Pir 1A i paravojnih odreda u Borovu naselju iz skloništa Borovo Komerca, koje je služilo i kao ratna bolnica. Od 800 ranjenika, 115 odvezeno u nepoznato i ubijeno. Ja sam preživio to, izvodio sam tu Komerc na streljanje. Mislim, od sve grupe danas ima još trojica živih. Stratište u Borovu posebno obavijeno velom tajne. Niti danas se ne zna koliko je od 50 nestalih branitelja i civila odvedenih iz Borova naselja ubijeno tu, koliko negdje dalje, a koliko ih je odnio Dunav. Ovo su nam jako stresni dani, ovo je stvarno sad, tu nema spavanja bez tablete. Vukovarski gradonačelnik Ivan Penava jučerašnju kolonu sjećanja u Vukovaru ocijenio dostojanstvenom. Zamjenik vukovarskog gradonačelnika Marijan Pavliček sumnja da su iskrene namjere Milorada Pupovca koji se žrtvama u Vukovaru poklonio u subotu. Dobar vam večer, poštovani gledatelji, počinje Dnevnik. Nakon 18. i 19. dan mjeseca studenog za Vukovar je datum koji se nikada neće zaboraviti. Tada su 1991. godine JNA i srpske paravojne postrojbe ušli u Borovo naselje. Srušili su zgradu tadašnjeg Borovo Komerca u kojoj se nalazilo sklonište i izdvojeni odjel ratne bolnice. Prema podacima vukovarskih braniteljskih i stradalničkih udruga, na dan okupacije ove četvrti ubijena je 51 osoba. U podrumu Borovo Komerca bilo je oko 800 ranjenika, njih 115 je odvedeno u nepoznato. Ispred ostataka Borovo Komerca mnoga izaslanstva su položila vijence i zapalila svijeće. Nakon što su pokorili Vukovar 18. studenog, JNA i srpske paravojne postrojbe na tome se nisu zaustavile. Sutradan su se probili još dublje. Na red je došlo Borovo naselje, osobito zgrada Borovo Komerca, skladište vukovarske tvornice koje je služilo kao sklonište i ratna bolnica za stanovnike ove vukovarske četvrti. Znajući da su u zgradi ranjenici i civili, okružili su je tenkovima i pucali dok nisu srušili stupove kada se urušio i dio zgrade. Javili su nam da možemo doći spašavati ranjenike pošto je srušen Komerc. Međutim, to bilo patka sam da nas izvuku van bez oružja i rečeno, tako smo i krenuli. I to su nas sačekali i kod kog su našli metak ili slučajno nožić, likvidirani su na licu mjesta. Bilo je jako ružno. Ja sam preživio to, izvodio sam tu Komerc na strijeljanje. Mislim, od sve grupe danas ima još trojica živih. Čudom je preživio, no ne i 178 branitelja i civila koji su ubijeni u krvavom piru u Borovu naselju. Prema podacima vukovarskih braniteljskih i stradalničkih udruga, na sam dan okupacije Borova naselja u toj gradskoj četvrti ubijena 51 osoba. U podrumu Borovo Komerca bilo je oko 800 ranjenika. Njih 115 je odvedeno u nepoznato i ubijeno. Bio sam među ranjenima. I tu sam bio i zarobljen i poslije toga sam odveden u Srbiju preko Trpinje, Bogojeva i završio sam u Sremskoj Mitrovici. Prvo sam završio u Stajićevu, poslije Stajićevu u Sremskoj Mitrovici i Sremskoj Mitrovici sam nakon 9 mjeseci u velikoj razmjeni vraćen u Hrvatsku. Jedan dio muškaraca koji je odveden u pravcu Klenjastog Remenja, to njima se gubi trag, ne znamo točno gdje su oni završili. A ovaj drugi dio, znači odveden je u pravcu Borova sela, Udalja, Trpinje i okolo, znači u krug su odvozili te ljude, tako da su neki završili u Bogojevo i onda su vozili u logore u Srbiju, u Sremsku Mitrovicu, u Begejce, u Stajićevo. Logoraši razmijenjeni, a majke još uvijek traže svoju djecu koja su posljednji puta viđena baš na ovoj lokaciji. Moj sin ima 24 godine i bio je ranjen, Mirabil Matičić. Tu je ležao do zadnjeg dana kad je vojska došla u Komerc, odvinili su ga. Tada ga nisam našla. Ne znam samo kako ona živi što ga je ubio. Dijete leži na nosilama, gleda ga u oči i on ga ubija. Ne znam da li mu dođe u san njegove oči. Nešto što čovjek ne može uopće zamisliti da se može desiti. Ispred ostataka zgrade Borovo Komerca pod sloganom Žrtva Borova naselja za domovinu obilježena je 27. obljetnica stradanja. Polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća odana je počast žrtvama Borovo Komerca.
kreće ta bestijalnost i puna manifestacija onog zla kojeg je promovirala velikosrpska agresija na grad Vukovar i nažalost ogromne žrtve, znači daleko, daleko veći broj nego što je bilo tijekom ratnih djelovanja. Priča oko neprocesuiranja zločinaca vrti se u krug. One obitelji čiji su članovi nestali ili ubijeni čekaju informacije koje se nalaze s druge strane Dunava. Zavjet šutnje čini se još uvijek traje, uvjerene su vukovarske majke. Prošla je godina dana, rezultata nikakvih nema. Jako je nama gospodin Vučić obećao da će u roku od tjedan dana pokupiti neke informacije i dostaviti nama. Međutim, to se nije ništa dogodilo. A mi njemu nismo ni onda vjerovali, a ne vjerujemo mu ni sada. Kad bude rezultata nekih, onda ćemo mu vjerovati, a ovako nema. A dogovora mora biti, sastanaka mora biti, jer dogovora i razgovora, bez toga nema ništa. Očekujem i nadam se da će u zajedničkim snagama to biti u sljedećem periodu učinjeno. Da će i dio sudskih procesa ubrzati se, da će se otvoriti, ja vjerujem, i baciti kamen sa srca i oni pripadnici srpske nacionalnosti koji se znaju nešto o tome, da se nestali pronađu, da se konačno problem počnemo rješavati. S tom nadom i mišlju u koloni sjećanja koračali su svi koji su se došli pokloniti žrtvama Borovo Commerca, čiji su egzekutori većinom slobodni ljudi. A slobodni ljudi su i egzekutori zločina počinjenog na obali Dunava u Borovu Selu. Naime, branitelji i civili 91. odvedeni su iz Borova naselja u školu u tadašnje Borovo Selo. Dio ih je ubijena, tijela su bačena u rijeku. U počast žrtvama u Dunav su bačeni vijenci. Odana je počast i žrtvama ekshumiranim iz masovne grobnice na farmi Lovas između Borova i Dalja. Od Borovo Commerca do Borova Sela, križni put kojim su prošli mnogi zarobljeni branitelji civili Borova naselja dobro je poznat. Današnje Borovo, iz kojeg je Hrvatima 2. svibnja 91. ubojstvom 12 redarstvenika odaslana slikovita poruka što dalje mogu očekivati, ostat će zapamćeno kao mjesto masovnih ubojstava nakon okupacije Vukovara. Za sve žrtve kojima je hladni Dunav postao posljednje počivalište, s brodice je spušten vijenac u vodu. Obitelji stradalih od spomenika do spomenika, od mjesta do mjesta po Vukovaru, Borovu naselju i Borovu zajednički ruku pod ruku pale svijeće poput ovih u obliku križa na Borovskoj obali. Tražim sina Gorana, 22 godine je imao. Odveden je na Ovčaru i od onda ga nismo još našli. Ovo su nam jako stresni dani, ovo je stvarno sad, tu nema spavanja bez tablete. Tako i 27 godina poslije govore mnoge majke, sinova i kćeri ubijenih na raznim stratištima. Ono u Borovu posebno je obavijeno velom tajne. Niti danas se ne zna koliko je od 50 nestalih branitelja i civila odvedenih iz Borova naselja ubijeno tu, koliko negdje dalje, koliko ih je odnio Dunava, koliko pokrila zemlja na nepoznatom mjestu. Ljudi koji su zarobljeni u ovom dijelu Vukovara, znači u Borovu naselju, dovedeni su u školu. Borovu Selu i škole su odvođeni u različitim pravcima prema Dalju, gdje je i pronađena masovna grobnica farma Lovas, prema Dunavu, gdje su mučki ubijeni, bačeni u Dunav, neki prema našim informacijama su zakopani, negdje se nalaze i posmrtni ostaci u neposrednoj blizini Dunava, tu gdje smo danas palili svijeće. Od navodnih informacija s druge strane ništa. I prošle i pretprošle godine, znači ista osoba je davala naznak da će nešto reći, temeljem onoga što je ta osoba govorila, istraženo je nekoliko lokacija, ništa nije pronađeno, nažalost imamo situacije gdje nam se šalju emisari kako bi nas uputili na krivi trag, kako bi se trošilo i vrijeme i energija i sve skupa, a da bi se paralelno možda zataškavalo i radilo na dodatnom zataškavanju. A dok Borovčani šute, a neki rade na zataškavanju, dio Srba i Srbije hrabro već godinama dolaze na hrvatska stratišta progovarati istinu. Ja mislim da mi koji dolazimo iz države Srbije, koja je u 91. godine bila agresorska država u odnosu na Republiku Hrvatsku, imamo građansku odgovornost da budemo ovde, jer tim činom mi priznajemo da su zločini koji su počinjeni na ovom prostoru činjeni u naše ime. Šaljemo poruku vlastima u Srbiji da ćemo ih našim dolascima na mesta zločina stalno podsjećati na njihovu odgovornost.
i ukazivati na njihovu odgovornost i s obzirom da vlast u Srbiji ne čine neki novi ljudi. Ti ljudi koji su trenutno na vlasti u Srbiji su, oni za vreme rata nisu bili nemi posmatrači, oni su bili veoma aktivni učesnici ratnih dešavanja. Istinu treba jasno reći, stava su članovi ove udruge često napadane u srpskoj javnosti zbog svog glasa. Istinu o stratištima Vukovaraca od grada i Borova naselja do farme Lovas, gdje je iz masovne grobnice skumirano 24 branitelja i njima u spomen položeni su vijenci i upaljene svijeće. Zahvalnost i poštovanje našim ubijenim i nestalim braniteljima, civilima i ranjenicima, koji su na ovome mjestu našli svoje vječno počivalište. Posljednja današnja postaja spomenik nestalima u Borovu naselju, ondje je i Milka, kao i svake godine zaokružila ovaj dan i sve postaje obilježavanja, jer 19-godišnjak čija je Jelena odvedena iz Borovo Komerca posljednji put je viđena na snimkama srpske televizije u Borovu, a do danas se vodi kao nestala. U Borovu selu je bila u sportskoj dvorani sa svima i posle kad je ušla u jedan autobus i jedan crn muškarac jak je došao i rekao ti mala crna ne možeš dalje i sišla i vratio je nazad u školu u učionicu. Tu je bilo dosta naših žena koje su odvojene, jedne su iskumirane, pronađene iz Iloka i Novog Sada, a njih još dosta se vodi nestala i ona među njima. 27. godina je prošla. Nažalost, gotovo se nismo pomakli kao društvo, to jest institucije od nulte točke i upravo zbog svega toga tražimo da napokon počnu raditi svoj posao, da bi upravo ove majke, njihova djeca, očevi imali gdje zapaliti svoje svijeće. Kao što će ih sutra upaliti na Veleprometu te Ovčari, dvama najvećim vukovarskim stratištima, odakle će kao i na ostalima biti poslan isti vapaj, onaj o nestalima. Dan nakon kolone sjećanja u kojoj je prema procjenama vukovarskih gradskih vlasti sudjelovalo 65.000 ljudi iz cijele Hrvatske i Bosne i Hercegovine, vukovarski gradonačelnik Ivan Penava na obilježavanju 27. obljetnice Borovo Komerca komentirao je jučerašnju kolonu, okarakterizirao ju je kao dostojanstvenu i rekao da svima može služiti na čast. Jedna je misao neprestano koja je u glavi, budući da uvijek pozivamo na dostojanstvo u koloni. Mislim da stvarno možemo reći, kad uzmemo u obzir sve ove godine i ponašanje tisuća pa i do stotinu tisuća ljudi koji budu u koloni i činjenicu da nikad nema ni jednog incidenta, da ne čujete povik nikakav, da ne čujete nikakve sukobe, razbijanje, mislim da nam svima služi na čast i da govori u prilog tome da doista ljudi ovdje dođu u jednom s jednim ogromnim pijetetom i doista dostojni svih branitelja grada Vukovara i njegove žrtve. No u jučerašnjoj koloni nije bio predsjednik Srpskog narodnog vijeća Milorad Pupovac. Podsjetimo, dan ranije, u subotu, došao se pokloniti žrtvama Vukovara, najprije na obalu Dunava, a potom i na memorijalno groblje žrtava iz Domovinskog rata. Istaknuo je tada da je došao pokloniti se žrtvama u miru kako ne bi imao osjećaj da to nekome smeta. Iz grada Vukovara poručili su da su u Vukovar dobrodošli svi koji se žele istinski pokloniti žrtvi. No zamjenik vukovarskog gradonačelnika Marijan Pavliček jučer je, podsjetimo za naš dnevnik, izrazio sumnju u iskrenost geste Milorada Pupovca. Što se tiče gospodina Pupovca, on, kao što je i sam gradonačelnik rekao, mora odlučiti na kojoj strani. Taj isti gospodin Pupovac prije 2 godine je posjetio desetoricu Srba iz Trpinje koji su završili iza rešetaka optuženi i osuđeni za ratni zločin nad nedužnim hrvatskim civilima na 139 godina zatvora i to upravo za ratni zločin nad civilima grada Vukovara. Tako da mi je ovo, što se mene osobno tiče, jedna vrsta licemjerstva istovremeno se pojaviti kod onih koji su bili odgovorni za ubijanje hrvatskih civila, a evo jučer doći pokloniti se tim istim žrtvama koji su stradili upravo od onih koje on posjetio prije 2 godine. Nastavljamo s ostalim aktualnostima. Veleposlanik Sjedinjenih Američkih Država u Republici Hrvatskoj Robert Kohorst došao je u nastupni posjet Vukovarsko-srijemskoj županiji. Tom prigodom održao je sastanak s Vukovarsko-srijemskim županom Božom Galićem, tijekom kojega je bilo riječi o brojnim aktualnim temama s naglaskom na gospodarsku situaciju u najistočnijoj županiji.
Tijekom prvog posjeta Vukovarsko-srijemskoj županiji, veleposlanik Sjedinjenih Američkih Država Robert Kohorst rekao je da je upoznat s problematikom ovoga područja. Značajan dio razgovora posvetili smo gospodarskim temama, a ono što je jako važno jest realizacija investicija, da ljudi dobro žive, jer onda se žele zadržati u ovome kraju, a mi se nadamo da ćemo tome doprinijeti. Riječ je najviše bilo o gospodarskim ulaganjima, odnosno potencijalnom dolasku američkih investitora. Želimo privući investitore, oni imaju interes da američki kapital dođe ovdje, što do sada nije imao baš prilike puno. A evo, mi su nastupni razgovori sad, jer je gospod nastupio ove godine i mislim da će sad ta suradnja konkretnija ima zainteresiranih investitora u raznom području i poljoprivrede i drvnog sektora i turizma, pa mislim da će u tom dijelu ćemo i uspjeti. Interes za ulaganjem ima naglašeno je tijekom razgovora, posebice u sljedeća područja. Imali smo jako lijep posjet Vukovarsko-srijemskoj županiji, orijentirali smo se na razvoj poslovanja, mogućnosti investiranja u ovo područje, posebno u šumarstvu, turizmu, poljoprivredi i vjerujemo da ćemo u tome uspjeti. Radit ću na tome da pronađem zainteresirane ulagače. Američki veleposlanik sudjelovao je u koloni sjećanja koja je na njega ostavila značajan utisak. Rado sam sudjelovao jučer u koloni sjećanja. Vidio sam vrlo tužnu komemoraciju kojoj je koračalo 65.000 ljudi. Ljudi su se posvetili prisjećanju na žrtve Domovinskog rata i to me sve jako dotaknulo. Ovom prigodom Vukovarsko-srijemski župan prisjetio se i dosadašnje suradnje s veleposlanstvom, rekavši da je ovo korak bliže razvoju gospodarske suradnje. Bilo je dosta dobra suradnja u dijelu pomoći, prije svega kod razminiranja, pa ako pomoć u nekim objektima izgradnji, ali ovaj puta smo razgovarali isključivo u gospodarskoj suradnji, jer to je ono što je nama izuzetno bitno. A nakon sastanka sa županom američkog veleposlanika, njegovu ekscelenciju Roberta Kohorsta, primili su i vukovarski gradonačelnik Ivan Penava i njegova zamjenica Ivana Mujkić. Na sastanku se razgovaralo o aktualnoj situaciji u Vukovaru, a naglasak je tijekom razgovora stavljen na jačanje ekonomskog razvoja. Niz godina između veleposlanstva Sjedinjenih Američkih Država i grada Vukovara postoji dobra suradnja koja je kretala još od škola. Današnji posjet iskoristio je kako bi posjetio vrtić na Mitnici, koji je obnovljen zahvaljujući sredstvima vlade Sjedinjenih Američkih Država, podsjetio je ovom prigodom vukovarski gradonačelnik. Ali smo evo i tijekom današnjeg susreta dotakli se mogućnosti suradnje između grada Vukovara i veleposlanstva, poglavito u domeni ekonomije. Naravno da smo se dotakli i kolone sjećanja i ostalih pitanja koje su aktualna u Vukovaru, ali evo, bila mi je doista čast i zadovoljstvo biti domaćin američkim prijateljima koji su doista pokazali već na različite načine i iskazali se u pomoći gradu Vukovaru i nadam se doista da ćemo biti u mogućnosti preći doista nove životne, odnosno životno važne probleme, a to su jačanje gospodarstva i otvaranje radnih mjesta kroz naravno otvoreno partnerstvo kako smo imali do sada. Kao veleposlanik Sjedinjenih Američkih Država fokusiran sam upravo na ekonomske mogućnosti, stoga smo i razgovarali o tome kako veleposlanstvo može pomoći Vukovaru da dođe do novih radnih mjesta i investicija i tako stvori življe gospodarstvo. Naša suradnja traje godinama i vrlo smo zadovoljni, a jedan od naših ciljeva je da ju proširimo. Odlazimo u Vinkovce. Gradonačelnik Ivan Bosančić primio je u Maloj vijećnici grada Vinkovaca članice Udruge braniteljica Domovinskog rata Vukovarsko-srijemske županije i to prije njihovog puta u London, gdje će održati izložbu Hrvatskog zlatoveza i ratnih fotografija. Udruga braniteljica Domovinskog rata Vukovarsko-srijemske županije sa svojim radom djeluje od 2010. godine. Osnovana prvenstveno radi isticanja uloge žena u Domovinskom ratu, no i njihova druženja, jer do osnivanja neke od njih nisu se ni poznavale. Tijekom osmogodišnjeg djelovanja udruge rodile su se mnoge ideje, održale mnoge radionice i okrugli stolovi, a između ostalog i radionica ženske ruke. Ovo je samo jedan od niza projekata koje ova udruga radi, znači to je radionica ženske ruke, tako se zove, ženske ruke, zlatne ruke, tako se zovu i naše izložbe, jer jednostavno vidite i sami po ovom vezu da to su stvarno zlatne ruke naših žena.
Zlatovez je stara tehnika veza pozlačenim koncem preko papira kartona, za što je potrebno osim znanja i vještine i veliko strpljenje i motivacija, a čega ni u kojem slučaju ne manjka kod ovih vrijednih braniteljica. Ja sam zlatovez i prije već učila raditi, tako da mi je sad ovdje ovo ispalo samo kao nadopuna. Ja inače radim sve, i heklanje, i vezenje, i zlatovez, i šlinganje ako treba, nije problem za mašinu sjest. Izložba zlatoveza i ratnih fotografija održat će se u Hrvatskom veleposlanstvu u Londonu, koje je uz udrugu braniteljica suorganizator izložbe. U Londonu će biti postavljena 28. studenog. Znači, mi šaljemo im slike i sve, tako da oni pripremne materijale pripremaju, da mi kad dođemo imamo i prospekte i sve već gotovo napravljeno, da mi možemo samo otvoriti izložbu. Članice udruge, unatoč osobno proživljenom stradanju u Domovinskom ratu, svojim radom pokazuju želju za očuvanjem tradicijske vrijednosti kulturne baštine. Braniteljice ne samo da su znale da to u Domovinskom ratu, nego imaju vrijedne ruke i u ovim mirnim vremenima i na najljepši način predstavljati i grad i našu županiju, ali i onu našu tradicijsku kulturu koju imamo u ovome kraju i to predstaviti svijetu. Zlatovez je uistinu specifična tehnika po kojoj je Slavonija poznata u Hrvatskoj, a nadamo se da će popularnost tog ručnog rada imati odjeka i na drugome kraju Europe. Poštovani gledatelji, toliko u Dnevniku. Ostanite i dalje uz naš program. U 20 sati donosimo posljednju reportažu iz serijala Zaboravljene heroine Vukovara o Miri Vrdoljak, koja je prošla sav pakao zatočeništva u srbijanskom logoru. Sve reportaže Zaboravljene heroine Vukovara možete pogledati i na našem YouTube kanalu. Hvala što ste bili s nama. Doviđenje.